Predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona govorili su učenicima osnovne škole Sapna o tome šta se smatra nasiljem, kada se policija uključuje u incidente i kolike su kazne. Rekli su da nasilje predstavlja namjerno uzrokovani fizički napad, verbalno, psihičko i emocionalno zlostavljanje, društveno isključivanje, a tu je i nasilje na društvenim mrežama. Policija reaguje ukoliko je došlo do povreda. Prema Kaznenom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine, za nasilničko ponašanje i grubo vrijeđanje, izazivanje tuče i ponašanje koje ugrožava građanski mir, kazna je od 3 mjeseca do 3 godine. Za teške tjelesne ozljede od 6 mjeseci do 5 godina, a za lake povrede i narušavanje zdravlja kazna je novčana ili do 1 godine zatvora. U osnovnoj školi Sapna nije bilo ozbiljnijih incidenata, ali rade na prevenciji, rekao je pedagog osnovne škole Sapna Amir Hodžić. Mi smo trenutno zadovoljni sigurnosnom situacijom, zaista sarađujemo sa institucijama u okviru općine i sa MUP-om i sa Centrom za socijalni rad i svi smo jedna mala sredina, poznajemo se i čak i roditelji i djeca, svi smo na neki način upućeni jedni na druge i dobra je saradnja sa svim institucijama. Nismo imali težih oblika nasilja, posebno nismo imali tog zlostavljanja, tog nasilja u kontinuitetu, pa da takav slučaj za mog radnog vijeka nije se desilo. Direktor osnovne škole Sapna Muzijet Kahrimanović je rekao da su djeca sudjelovala u brojnim aktivnostima na prevenciji nasilja. Prema preporuci Ministarstva obrazovanja i škola Sapna je uradila svoj plan aktivnosti. Evo, mi smo u ovom prethodnom periodu imali dosta radionica u koje smo uključili učenike koji su imali neke od oblika ponašanje koje nije prihvatljivo u školi, ali isto tako smo imali radionice u svim razredima kroz časove odjeljenskih zajednica gdje su detektovani ti problemi i učenici radili na osmišljavanju plakata i poruka zajedničkih. Zatim smo radili sa vijećem učenika radionice, pedagozi odradili radionice sa najuspješnijim učenicima koji postižu dobre rezultate, a uključili smo i mlade, udruženje Mladih korak, uključili smo našu uspješnu djecu koja su završili srednje škole, fakultete, koji su pokazali da se isplati učiti i da vrijedi biti dobar đak. Osnovnu školu Sapna pohađa 570 učenika. Problematičnih nema. Posjeta predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona bila je edukativna. Uputili su djecu kako izbjeći nevolje, kako se zaštititi, kome i kako prijaviti ukoliko su izloženi nasilju.